Početkom siječnja u Zaprešiću se već tradicionalno održava međunarodni kadetski rukometni turnir Memorial Ivica Birovčec. Ove godine sudjelovat će manje klubova, no konkurencija će biti nikad veća. Ispred nas je 7. Memorial Ivica Birovčec koji će ove godine okupiti 8 ekipa za razliku od dosadašnjih 10. Zbog nekih obaveza u prvenstvima i slično odlučili smo ove godine ići na 8 ekipa. To neće nikako smanjiti kvalitetu turnira jer po prvi puta u Zaprešić na turnir dolazi Prvo plinarsko društvo Zagreb, rukometni klub koji je jedan od kandidata za naslov u svim kategorijama u Hrvatskoj. Osim hrvatskih ekipa, tradicionalno imamo ekipu iz Italije, te ove godine iz Bosne i Hercegovine, već tradicionalno Kozarov Mlijeko Produkt koja je svake godine sudionik ovog našeg memorijala. Ovakvi turniri posebno su važni jer mladi igrači putem njih stječu neizmjerno važno iskustvo. Sigurno dobro za iskustvo, imamo puno utakmica u malo dana i meni pogotovo zato što sam bio mlađi je to dosta naporno onako, fizički, tako da mislim da to dosta dobro za svakog ko proba. Evo ga ove godine vele turnir Nikad jači sa Zagrebom, prvakom Hrvatske s Trstom, izviđačom. Vaše neka očekivanja od ovog Birovčeca? Pa mi ćemo se doći zabaviti pa šta bude, bude. Turnir kreće 11. siječnja, a ulaz na sve utakmice je besplatan. Na tenis centru u Zaprešiću u četvrtak je završio već tradicionalni božićni turnir. Bilo je nekakvih 70-ak djece podijeljeno u 5 različitih kategorija, znači prilagođeno njihovom teniskom znanju i njihovoj dobi. Koncipirana igra, znači imali smo djeca koja najduže tu treniraju i natjecateljski pogon našeg kluba. Igro je sa, mi ih nazivamo pravim loptama, znači nešto mlađa dobna skupina igrala sa takozvanim zelenim loptama, to su lopte koje su ispuhane 25% i prilagođene njihovom dobnom i nekakvom kvalitativnom uzrastu. Sljedeća kategorija to su bila djeca sa narančastim loptama i zadnja kategorija to su bila djeca sa crvenim loptama, opet podijeljena u dvije kategorije, znači to su djeca u pravilu koja su startala ovo proljeće ili čak neka ovu jesen. Ovogodišnja pobjednica najjačeg turnira Zaprešićkog tenis kluba je mlada Lana Merlin. Stvarno sam jako sretna i bila sam vrlo zadovoljna svojom igrom, tako da evo, svoj trud sam iskazala tu, tako da. Evo ga, u finalu si pobjedila i jednog dečka. Da, jesam. Bilo je teško, ali uspjela sam i mislim, tu sam da pobjedim. Već ovoga vikenda u tenis klubu Zaprešić nastavljaju s natjecanjima. Na rasporedu je državno prvenstvo za djevojčice. Kako se bliži nedjelja, s njom i izbori, zanimalo nas je hoće li građani Hrvatskog Zagorja izaći na izbore, što misle o protekloj kampanji i kakve su njihove prognoze. Zato smo otišli u Krapinu, Kumrovec, Klanjec i na kraju u Oroslavje. Naravno da će izaći kao i prošli puta, to je ipak dužnost svakog građanina na ovoj državi. Ona mora pobjediti, ja spim unutrašnju i sliku mam. Aha. Ispod jastuka. Vi budete nedjelju izašli na izbore, glasni budete? Pa ja sam već 2 put bio, sad sam bio i prošli put ono kad je bilo. Ja mislim da nerešeno. Nerešeno? Da. I šta bom onda? I onda idemo na druge izbore. Dobra. Milanović bu pobjedil. Milanović, kako da. Ste zadovoljni dosadašnjom kampanjom? Pa dobro je, dosta dobro. Mislim da je trebalo možda više se fokusirati na sučeljavanje, a manje na ove neke ideološke teme koje ja mislim da nikog više od građana zapravo ne zanimaju. Pa to u stvari nije bila opća kampanja, kad se mene tiče. To je bilo pljuvanje po protivniku, po suparniku, drugo niš. To nije bilo ono predstavljanje budućnosti za ljude i općenito za bolje dobro. Ne? Mislim da će biti tjesno. Mislim da će možda biti bolje nakon ovih izbora za Hrvatsku? Pa ja se nadam. Ja mislim da to ista stvar, nema velike razlike. Ni u klapi prvoj, ni drugoj, ni petoj. Bolje da su te novce stavili negdje drugdje nego za kampanju, jer ovo je sramota. A kaj mislite s kim bu nam bolje, s Kolindom ili sa Milanovićem? S nikom. S nikim nam ne bolje. Hoće nam biti bolje nakon ovih izbora? A kak nam nebu, sve, svaki dan sve više ima gladnih, golih, bosih. Imamo mirovine 1500 kuna per loše.